čekaj. Čekaj. Alo, ja pokriva. I ono kako se. Takve pisme. Vi mrtve dižete, čovjek. A ne munita. Reci. Evo ga, čemu ovaj performans? Koji? Pa reklo mi da sam umra, čovječe. Ja sam se zamislio jednu večer i stvarno sam umra. I onda ljudi su stavili i osmrtnice po gradu i sve. I ja sam samo došao javiti da sam još uvijek živ. I da kad je ova priča o proračunu znači o paran, da Enjo Meštrović nema što raditi u gradskom vijeću, nego da ja dolazim gdje se pare dilu. Tako je bilo početka, tako smo i najavili. Ali. Ono kad treba nešto lajati, vikat na ljude, to ja budu dalu pušten. A sad ćemo rješavati nekako društvo. Hoće li biti za narod novce? Pa zato, ja ti to obećavam cijelo vrijeme kroz kampanju. Znači, ovoga smo samo puštali da se zaigre malo. Sad radimo te stvari. Sad ćemo dijeliti ovo što smo pokrali, oni 20-ak više posto kako smo i obećali, vraćamo narodu danas. Ako se ovi složu gore, ako ne, a onda ćemo opet se ići igrati na izbore. Što je vama najvažnije u proračunu? Da stvarno živi. To je jedan, a onda u proračunu... Što je Eniju najvažnije, ne vama Ričan? Što je njega što, pita on je budala, on samo uđe u moje tino i sramoti me po gradu. Meni je najvažnije da ovdje ima para i da to treba podijeliti. Živili, dragi moji. Idemo raditi, jel? Idemo na sljedeće. Je li ovo distrakcija i ovdje?